Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Banke traže isplatu duga za Spaladium Arenu. Prijetili Splitu bankrot. Pušten u rad treći agregat hidroelektrane Zakučac. Gradsko vijeće izglasalo nadzorni odbor Hajduka. Nakon kratke i teške bolesti preminuo sinjski gradonačelnik Ivica Glavan. Za potrebe svjetskog rukometnog prvenstva 2009. godine Hrvatska je dobila niz luksuznih sportskih dvorana. Jedna takva je i splitska Spaladium Arena, koja i danas predstavlja nerješiv pravni gordijski čvor. Banke koje su financirale gradnju arene jučer su podigle tužbu protiv grada Splita zbog duga od 53 milijuna eura. 2009. godine u jeku dominacije rukometnim svijetom Ivana Balića i njegovih suigrača Hrvatska je dobila domaćinstvo svjetskog rukometnog prvenstva. Svjetskim zvijezdama za lov na svjetski naslov trebale su svjetske dvorane. Upravo takve su podignute diljem Hrvatske, a svečano otvorenje prvenstva odvilo se u splitskoj ultramodernoj crnoj kocki. Rukometaši su otišli, ali problemi s dvoranom su ostali i 6 godina kasnije opasno prijete Splitu. Mediji su objavili kako bi grad zbog duga bankama od 53 milijuna eura za Spaladium Arenu mogao bankrotirati. Ipak, splitski gradonačelnik Ivo Baldasar demantira crne scenarije, nazvavši ih senzacionalizmom, a ovu tužbu banaka je i sam najavio prije godinu dana. Banke su sad to i napravile, dakle ide jedna, to je arbitražna tužba. Mi smo to znali, spremni smo na to. Uzet ćemo svoj odvjetnički tim, konzultirat ćemo se sa Vladom Republike Hrvatske i učimo u postupak. Priče o bankrotu ga ne brinu. To su, moram priznat, žao mi reći, ali gluposti. Dvorana je završena iznutra, no u idejnom projektu isplaniran je i poslovni toranj nužan za samoodrživo funkcioniranje kompleksa, a koji nikad nije izgrađen. Stečajni upravitelj Spaladium Arene Perica Mitrović tvrdi kako je rješenje ovog problema vrlo jednostavno, uz uvjet da grad, vlada i banke sjednu za stol i dogovore se. Jedini način da se taj problem riješi kompletno je da se sportska dvorana shvati da treba biti gradsko vlasništvo, a ovaj drugi dio poslovnog tornja je treba nekome omogućiti da kupi i da se dio novaca koji će grad potrošiti za ovu dvoranu da se kompenzira kroz prodaju onog poslovnog dijela. No vlada svo vrijeme bježi od odgovornosti. Unatoč učestalim pozivima na sudjelovanje na tematskim sjednicama gradskog vijeća, ministri su se oglušili. Grad Split sada ima 15 dana za odgovor na tužbu, a pred njim su dvije opcije. Ili da se s bankama ponovo sjedne na stol i dogovori se o mogućnostima drukčije otplate same Spaladium Arene ili ćemo otići u proces koliko će trajati dok sud ne presudi. Baldasar smatra kako je nagodba s bankama najjednostavnije rješenje, no odluku će donijeti gradsko vijeće. Grad Split neće tražiti pojedinačnu odgovornost za ovaj Damoklov mač koji visi nad njim. Ja nisam predstavnik DORH-a, mislim da je na njima da one odluče da li postoji eventualna mogućnost da se neko prozove, odnosno da se nekoga direktno okrivi. A taj krivac bi mogao biti bivši HDZ-ov gradonačelnik Ivan Kuret, za čijeg je mandata arena podignuta i koji je potpisao anekse ugovora bez suglasnosti gradskog vijeća, za koje se sumnja kako su bili na štetu grada. Kuret nije htio komentirati novonastalu situaciju, rekavši nam u telefonskom razgovoru kako već 6 godina ne prati aktualnosti o ovoj problematici. Je li ovolika i ovakva arena trebala Splitu, sada je bespotrebno analizirati. Činjenica je kako je arena tu i dobra je. Mi se sad nalazimo u dvorani koja je među 5 najfunkcionalnijih dvorana na svijetu. Mitrović tvrdi kako tužba banaka neće dovesti u pitanje planirane aktivnosti u dvorani do kraja godine, ali već za 2016. bi se morala opet zatvoriti ako se ne postigne dogovor. A to nikome ne bi trebalo biti u interesu. Danas je obilježen završetak treće faze rekonstrukcije hidroelektrane Zakučac s puštanjem u rad trećeg agregata. Treći od ukupno 4 agregata u pokusni rad pustio predsjednik uprave HEP-a Perica Jukić. Zakučac je najveće postrojenje na slivu rijeke Cetine, a po instaliranoj snazi i po mogućoj proizvodnji električne energije najveća je hidroelektrana u Hrvatskoj. Rekonstrukcijom će se njena snaga povećati za 52 megavata, što će omogućiti povećanje prosječne godišnje proizvodnje za 58 gigavat sati. Vrijednost cijele ukupne investicije je 1 milijardu kuna. Predviđeni rok za završetak je 2016. recimo početak 2017. godine, kad bi trebalo kompletno sva 4 agregata biti u cijelosti na mreži.
Na poslovima modernizacije radi 20 tvrtki, a nositelj projekta je Končar elektroindustrija. Dobar dio ove investicije od milijardu kuna je vezan za Končar i za naše partnere Litostroj, Fojt i Litostroj, dakle, a i građevinskih je nešto radova bilo, ali ne toliko značajno. Hidroelektrana Zakučac je za Dalmaciju najvažnija, a prethodne dvije godine agregati su proizveli 2 teravat sata, što je oko 20% ukupne proizvodnje HEP-a. To znači da jedan agregat pokriva gotovo cijelu Dalmaciju. Kad su evo malo veće vrućine, treba će malo više, ali jedan agregat je dovoljan, pogotovo je novi obnovljeni koji je veće snage, znači povećali smo i snagu za neka 52 megavata, će biti ukupno povećanje nakon četvrtog agregata. Sama rekonstrukcija nosi velike dobrobiti za omiško gospodarstvo. Ljudi iz Omiša rade u hidroelektrani Zakučac, tako da osim ovoga što se sad radi, revitalizacije, što se mijenjaju turbine, ovo je ja mislim treća turbina, ostala je još samo jedna, bit će normalno povećano proizvodnje struje, tako da i grad dobija jedan dio takozvane eko rente i na proizvedenu struju. Nakon Zakučca napokon će krenuti dugo najavljivana rekonstrukcija hidroelektrane Peruća. Na Marjanu je predstavljen prototip automatskog sustava za upozorenje na opasnost od šumskih požara, a provodi se u okviru projekta Holistik. Projekt je pokrenula Splitsko-dalmatinska županija, koja je ujedno i koordinator projekta. Projekt Holistik realizira se u okviru mjere posvećene prevenciji od prirodnih i tehnoloških rizika, fokusiran je na prevenciju i smanjenje štete uzrokovane požarima raslinja i potresima, koji predstavljaju najveće prirodne ugroze Jadranske regije. U realizaciji projekta sudjeluje 20 partnera iz proširene Jadranske regije, a sastoji se od radnih paketa vezanih uz prevenciju požara i potresa. U okviru ovoga dijela posvećenom požarima raslinja, jedan od dijelova je upravo ovaj panel koji smo vidjeli iza, a kome je cilj upozoriti građanstvo da ulazi u područje gdje je evo sad trenutno vrlo veliki rizik opasnosti od šumskih požara. To je praksa koju inače primjenjuju sve zemlje, brojne zemlje koje imaju veliki rizik požara raslinja, pa tako je na primjer u jugu Australije postavljeno preko 400 tih panela, u Portugalu ih ima 100-tinjak. Ovo je prvi panel u Jadranskoj regiji, a funkcionira automatski, što znači da postoji odvojen server od poslužitelja koji računa rizik indeksa od pojave požara na temelju trenutnih meteoroloških podataka. Podaci stižu od Državnog hidrometeorološkog zavoda, a svaka 2 sata izračuna se indeks između 0 i 100, preko mobitela se prenosi panelu i panel onda daje signale koji pokazuju kako je riječ o opasnosti od požara. Hvala Bogu, ovu godinu nismo imali ni jedan, ni lani nismo imali nešto pretjerano požara, mislim da isto tako nije bio ni jedan. Drago mi je da je županija prepoznala Marjan kao objekt gdje će staviti svoj prototip, jer ipak je Marjan vrlo važan i za samu županiju kao i sam grad. Nadam se da ćemo mi uspjeti isfinancirati još jedan panel na sjevernoj strani gdje je puno više šetača, nego ovdje su uglavnom ljudi koji dolaze sa automobilima uz valjanu dozvolu. Iako je riječ o prototipu sustava, sustav upozorenja od požara već postoji u svijetu, a sami cilj projekta Holistik je rana detekcija požara, istaknuo je zamjenik župana Luka Brčić. U idućem razdoblju, znači kroz iduću godinu, planiramo još 14 ovakvih panela na području Jadrana postaviti, a kroz ovu godinu na Marjanu pokušajmo sa Park Šumo Marjan još jedan ovakav postaviti panel. Inače, ovo nije nikakva novotarija, ovo se već događa i zaživjelo i pokazalo se efikasno na području turističkih destinacija Europe kao što je Portugal, kao što je Španjolska, pa i šire Australije i Kanada. Osnovni cilj je podignuti svijest građana o tome kako se ponašati u šumi i ne poduzimati radnje koje bi mogle izazvati požar, jer se požar najbolje gasi prije požara. U nastavku sjednice od utorka splitski gradski vijećnici su nakon gotovo trosatne rasprave izglasali novi nadzorni odbor Hajduka, a prihvaćen je izbor tvrtke Valeus za plodouživanje turističke palače. Sjednica je nastavljena izvještajem Tomislava Alujevića Grgasa o izboru članova nadzornog odbora Hajduka, koji je bio na čelu povjerenstva za praćenje izbora, a sjednici su u ime udruge Naš Hajduk prisustvovali Jure Grbavac, Mario Granić i Ivan Rilov. Jurković je zahvalio prethodnom odboru koji je financijski stabilizirao klub, a Borasku je zanimalo je li istina da Ljubo Pavasović Visković nije priložio životopis. Odgovorio mu je Alujević Grgas. Povjerenstvo je odlučilo da kroz formu prigovora
omogući svim onima koji zadovoljavaju uvjete, ali recimo formalno je neki dokument ili tipa prijave, ono najobičnije prijavljujem se, a dostavljeno je sve ostalo drugo, da im omogućimo kroz prigovor da jednostavno popune taj samo jedan formalni dio, iako formalno zadovoljavaju praktično uvjete natječaja. S njim se nije složila Vrdoljak, koja je naglasila kako nemaju pravo tako odlučivati, te je prije glasanja tražila stručno mišljenje je li se moglo naknadno prilagati neke od dokumenata. Molim lijepo da mi ili odvjetnik ili pravna služba ovdje da stručno mišljenje, a ne da mi da tajnica gradskog vijeća. Mene mišljenja ne zanimaju, mene zanima zakon. Vrdoljak je ustrajala u tome kako se formalno pravni kriteriji moraju poštivati, na što je Baldasar replicirao kako je povjerenstvo odradilo svoje i navelo kriterije te da je na vijećnicima glasati ili ne. Ćosić, Roda i Dragnić također ne vide ništa sporno u nedostatku životopisa i ne smatraju to nikakvom zaprekom kao ni povredom pravila. Nakon što su se u raspravu uključili Marušić i Čepo, Škorić je u ime kluba vijećnika zatražio pauzu. Sjednica je potom nastavljena replikom Gjurkovića. Da li želite rušiti izbor ili želite rušiti projekt? O zakonitosti može raspravljati samo sud, a ne gradsko vijeće. Mi ovdje raspravljamo o odluci gradskog vijeća i provođenju odluke gradskog vijeća. Gradsko vijeće ima pravo donijeti ili mijenjati odluku ako želi. Zašto ste to sada izvadili na gradskom vijeću, a imali ste predstavnika u samom povjerenstvu? Nitko se nije žalio na izbor, a imao je pravo. Provedeni su izbori. Ni oni koji su prošli, koji nisu prošli, se nisu žalili. A onda kandidat o kojem sad vi govorite je dobio najveći broj glasova. Svi koji nisu pravodobno dostavili dokumentaciju treba ih isključiti, a povjerenstvo do kraja sjednice da izabere prvih 7 koji ispunjavaju uvjete s najvećim brojem glasova. Iznio je Škorić zaključke koje je klub vijećnika HDZ-a donio u pauzi. Vijećnicima se zatim obratio i tajnik udruge Naš Hajduk Ivan Rilov. Ukoliko su neke nepravilnosti postojale, ukoliko su neke nejasnoće postojale, jedino tijelo koje to može utvrditi je sud. Druga stvar koju bih želio naglasiti, smatram da je vrlo važna, ona je suštinski važna za priču o projektu Naš Hajduk. Eliminiranjem određenih ljudi s liste, ignorirate volju ljudi koji su te kandidate izabrali demokratskim putem. U raspravu su se još uključili i podrugi Čepo, a situaciju je pokušao smiriti Baldasar. Prvi predlog je dakle da ovo gradsko vijeće poništi svoju odluku o davanju povjerenstvu prava na izbor. Točka 2, pa ćemo to uskladiti sa sve. Točka 2, da ovo gradsko vijeće da meni pravo da predložim gradskom vijeću listu za nadzorni odbor NK Hajduk. Točka 3, o kojoj ćemo glasati ponovo, 2 puta. Točka 3, da ja predložim gradskom vijeću, a da gradsko vijeće glasa za to, ili, kako kolega Luka kaže, da gradsko vijeće ne glasa o mojoj listi, nego jednostavno meni kaže izvolite izvršite svoju funkciju. Glasalo se po svakom prijedlogu gradonačelnika i svi su prihvaćeni većinom glasova. Sjednica je potom, nakon gotovo trosatne rasprave, nastavljena izborom najboljeg ponuditelja za plodouživanje turističke palače. Riječ je o tvrtki Valeus, a prvi je reagirao Škorić koji je istaknuo kako se gradsko vijeće od početka ignoriralo. Ja bih podsjetio da mi nikada na ovom gradskom vijeću nismo raspravljali o modelu turističke palače ili riječ o gradnji ili rekonstrukciji, što je realno, što je moguće. Dakle, mi smo od početka trebali imati jasan i dvosmislen stav urbanista što se ovdje može graditi i na koji način. Dakle, vi ste sami nametnuli taj model plodouživanja koji se evo razvlači, raspisali natječaje, pa poništavali, pa raspisivali nove, dakle kad se sve skupa iskompromitiralo. U raspravu se uključila i Dragnić koja je ustvrdila kako se vijećnike uvjeravalo u kriterij veće isplativosti dok sama priča nije išla kako treba, a Puljak je postavila pitanje legalnosti same turističke palače. Nakon što je Kovačević pojasnio kako postoji građevinska dozvola iz 1967. godine, tvrtka Valeus izabrana je za plodouživatelja s 20 glasova za, 3 protiv i 3 suzdržana.
Nakon što su usvojene izvješće o ulaganju KK Split od 4,2 milijuna kuna u razdoblju 2016. do 2019. godine, te izvješće o javnoj vatrogasnoj postrojbi, povela se rasprava i na informacijama o predstečajnom postupku robota, odnosno o opraštanju dugovanja gradu. Marušić je istaknuo kako ne podržava predstečajne nagodbe jer to nije način rješavanja problema u poduzetništvu. Neko se doveo u predstečajnu nagodbu iz određenih razloga, objektivnih, subjektivnih, nije na nama da o tome sudimo. Međutim, u predstečajnoj nagodbi svi pravni subjekti dobiju manje nego što ih pripada. Dakle, to nije pravi put za rješavanje problema u poduzetništvu. To što će se grad odreći svojih potraživanja, to je pravo grada, nemam ništa protiv toga, međutim, vjerojatno su uključeni i drugi vjerovnici, drugi poduzetnici koji isto uredno isplaćuju plaće i plaćaju najam gradu i komunalnu naknadu, koji su uredno odradili svoj posao za određenu firmu, a sada će ovom predstečajnom ili bilo kojom drugom nagodbom biti kažnjeni zato što su radili u redu. Replicirao je Čepo koji je naglasio kako imaju mogućnost spasiti tvrtku. U raspravu su se uključili Gjurković i Vidošević koji su za provođenje zakona o predstečajnoj nagodbi, a informacija o predstečajnoj nagodbi na koncu je usvojena. Robotu je oprošteno pola milijuna kuna duga prema gradu, a brzo se usvojilo i da je RST Kiti Split u vrijeme blagdana za naredne 4 godine. Udruga Bijeli krug je u prostorijama Splitsko-dalmatinske županije predstavila brošuru Vodič za žrtve. U brošuru se mogu pronaći smjernice i pravni savjeti o tome što poduzeti u slučaju obiteljskog nasilja. Referentni centar za žrtve nasilja, državni projekt koji po prvi put uključuje mobilne timove za pomoć žrtvama nasilja u Dalmaciji, kreće iz Splitsko-dalmatinske županije na inicijativu udruge Bijeli krug. Livija Plančić, predsjednica Bijelog kruga, najavljuje kako će referentni centar biti smješten u Splitu, pružat će pomoć žrtvama širom županije, a u planu je širenje i na Zadarsku, Šibensko-kninsku te Dubrovačko-neretvansku županiju. Predstavljena brošura će zato biti žrtvama od velike pomoći, jer je pisana izuzetno razumljivo i jednostavno. Pokušali smo s jednim jednostavnim jezikom zapravo približiti, informirati ljude i institucije, dakle i naše suradnike, znači dionike, sve ljude koje, sve nadležne koji su upućeni na rad sa žrtvama, dakle koji su koraci, kakav je to, kako izgleda hod po institucijama, dakle, i koja su u tom dijelu prava žrtava. Dakle, od početka, od prijave nasilja policiji do sudskog epiloga. Do sudskog epiloga dug je put, poručuju žrtve, a iz udruge Bijeli krug upozoravaju kako nasilje nije nešto što se događa u četiri zida, već je to ozbiljan društveni problem kojeg treba riješiti i barem smanjiti ako se već ne može potpuno iskorijeniti. Zato treba raditi sa žrtvama, ali i sa nasilnicima, no žrtve ni ne znaju koja su njihova prava. Muškaraca nema, sklonište isključivo za žene i djecu. U tri godine rada skloništa kroz kuću je prošlo otprilike 35 žena, od toga je djece bilo 19. Znači, žene najčešće dolaze s djecom ili same. Dob žena je iznimno različita, moram reći da u zadnje vrijeme imamo dosta starijih osoba. Recimo, imali smo jednu gospođu od 82 godine, što pokazuje da ipak ljudi postaju osviješteni vezano uz nasilje, da nikad nije kasno za prijaviti nasilje. Problem sustava je taj da u Splitu nitko ne radi s nasilnicima, slažu se sudionice prezentacije, ili ako se nasilniku dodijeli mjera liječenja, najčešće se čeka 2 do 3 godine. Sam nasilnik je u većini slučajeva i sam u djetinjstvu bio žrtva nasilja i ne postoji način da se jednostavno prekine lanac nasilja. Mi uglavnom ne pričamo s njima o predmetu i o iskazu što će davati pred sudom, nego ih usmjerimo na neke druge teme životne, a mi inače znači pružamo emocionalnu podršku i dajemo praktične informacije, znači
ono što nama u pravosuđu izgleda glupo, uvjetno rečeno, znači gdje ko sjedi, kako će se uopće obratiti sucu, šta ih se pita i tako. Zadovoljni smo jer smo ovo uspjeli napraviti uz pomoć Splitske gradske vlasti te Ministarstva pravosuđa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u partnerstvu s Pravnom klinikom Pravnog fakulteta u Splitu. Ističu iz udruge Bijeli krug, a pomoć pri izradi brošure pružila im je i novinarka Ojdana Koharević. Važnost novinara je veća nego što se misli. Obično svi imaju potrebu reći ma pustite novine šta pišu, ali obično žrtve nasilja, znam to iz dugogodišnjeg iskustva Crne kronike, dođu upravo nama. I kažu, volila bi da se piše, a ne znam kako. I onda skrivaju identitet i uglavnom ne žele pričati puno, ali žele ukazati, što je isto dobro i trebamo voditi računa o svakom slučaju, bilo kojeg oblika nasilja, treba govoriti o nasilju kao problemu svakodnevnom. U ovom trenutku dok mi razgovaramo, sigurno se događa nasilje i to je strašno. Brošura Vodič za žrtve može se pronaći u udruzi Bijeli krug, ali i u svim ustanovama partnerima projekta. Teška srca donosimo vijest kako je nakon kratke i teške bolesti preminuo sinjski gradonačelnik Ivica Glavan. Preminuo je gradonačelnik grada Sinja profesor Ivica Glavan. Poslije duge i teške bolesti preminuo je u srijedu poslije podne. Ivica Glavan je rođen u Sinju 1971. godine. Završio je kineziološki fakultet sveučilišta u Splitu i prije izbora na dužnost gradonačelnika Sinja radio je kao profesor u gimnaziji Dinka Šimunovića. Od najranijeg djetinjstva bio je aktivni član brojnih sportskih udruga od gimnastike i atletike do junaka koji mu je bio najveća sportska ljubav. Tu je svojevremeno bio i trener prve momčade, a prve 4 gradonačelničke godine bio i predsjednik kluba. Ivica Glavan biran je za gradonačelnika grada Sinja na 2 posljednjim izborima kao kandidat nezavisne liste dr. Stipislava Jadrijevića. Prvi put je izabran 2009. godine, a u drugi mandat zakoračio je u lipnju 2013. godine. 27. siječnja prošle godine pojavio se prvi signal da sa zdravljem našeg gradonačelnika nešto nije u redu. Toga dana našao se u Splitu i neočekivano mu je pozlilo, te je nakratko izgubio svijest. Odmah je hospitaliziran, gdje je zadržan na ispitivanjima. Poslije dužih pretraga otkriven mu je karcinom na mozgu. Napravljeni su neurološki zahvati na zagrebačkom Rebru, ali bolest se vraćala pa se podvrgao još 2 operacijama. Iza njega su ostali supruga i 3 djece. Povodom njegove smrti komemorativni skup sjećanja otvoren za javnost, sugrađane, prijatelje i znance održat će se sutra u petak 17. srpnja u gradskom kinu u Sinju s početkom u 11 sati, dok će pokop i sprovodni obred biti održan istog dana na mjesnom groblju Svetog Roka u Udovičićima s početkom u 18 sati. A povodom smrti sinjskog gradonačelnika Ivice Glavana, grad Sinj je 17. srpnja proglasio Danom žalosti. Dan žalosti označit će se isticanjem zastava Republike Hrvatske i zastave grada Sinja na pola koplja na svim zgradama u kojima su smještena tijela državne vlasti i tijela jedinica lokalne i područne samouprave, te zgradama u kojima je sjedište ili se obavlja djelatnost pravnih osoba, odnosno u kojima fizičke osobe obavljaju samostalne djelatnosti. Tijekom Dana žalosti neće se održavati događaj sa zabavnim sadržajima. Pozivaju se sve fizičke i pravne osobe koje obavljaju ugostiteljsku djelatnost da svoje poslovanje obavljaju primjereno Danu žalosti. U potpisu zamjenica gradonačelnika Kristina Križanec. U potpisu zamjenica gradonačelnika Kristina Križanac. 5. izdanje međunarodnih kvalifikacija u ribolovu na velike trofeje Big Game Komiža 2015. sljedeća 3 dana održava se u Komiži, na otoku Visu, Koljevci ribarstva. 50 posada iz 10 zemalja sa ukupno 300 sudionika brojčani su podaci izlučnog ribolovnog nadmetanja Big Game Komiža 2015. koje se održava u akvatoriju otoka Visa. Nakon 3 ribolovna dana i lova na velike trofeje, tune, iglune, iglane, luce, lampuge, pobjednik ovog prestižnog sportskog događaja osigurat će i vizu za nastup na svjetskom prvenstvu dogodine u Kostarici. Da se ne radi samo o adrenalinskom sportu koji iz godine u godinu privlači sve više poklonika, bilo uspješnih poduzetnika, bilo sportaša i mnogih osoba iz javnog života, pokazuje i startna lista.
Tako se u lov na veliku ribu na pučinu otisnuo i poznati košarkaš Nikola Vujčić, nogometaši Hrvoje Vejić i Boris Živković, Srđan Ivanišević, otac našeg proslavljenog tenisača Gorana, te Tonči Božanić, bivši tajnik za ribarstvo. Za svečano otvorenje ove manifestacije bio je zadužen ministar poljoprivrede Republike Hrvatske Tihomir Jakovina, koji također ističe značaj projekta Big Game Komiža 2015 i u turističkom smislu, ali i u očuvanju ribarske tradicije. Nije slučajno da je Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo turizma podijelilo pokroviteljstvo, jer zapravo Big Game je odlična prilika da se spoji i obogaćenje turističke ponude, ali i ribarstvo kao jedna od najvažnijih gospodarskih grana, ne samo Dalmacije, ne samo Mediterana, nego Republike Hrvatske. Siguran sam zapravo da ovo što je gradonačelnica rekla, da ćemo imati ili da ćete imati odličan provod sve ove dane ovdje u ovom prekrasnom gradu, na ovom prekrasnom otoku. Pojasnio je resorni ministar i probleme koji su ulaskom u Europsku uniju zadesili ribare, prvenstveno one male, domicilne ljude s otoka. Kako očuvati Jadran da sutra turizam i ribarstvo i dalje budu glavna privređivačka grana, ministar trenutno odgovor nema, tek samo ističe. Značaj ovog nadmetanja naglasila je i saborska zastupnica, ujedno i gradonačelnica Komiže, Tonka Ivčević. Dobrodošli, dragi gosti. Dobrodošli u najribarskije mjesto na Jadranu i najbogatije ribolovno područje na Jadranu. Ja znam da je to najveći mamac za naše natjecatelje, da je zato njima Komiža posebna, jer Komiža ribarstvo živi svaki dan. U Komiži imamo čak 60 ribarskih obrta, imamo ribarsku zadrugu, dvije otkupne stanice, tri, čini mi se, ribarnice, jednu pokretnu, evo ovdje, blizu nas, i Komiža zaista sa ribarstvom živi. Glasoviti hrvatski pijanist Maksim Mrvica sinoć je u prepunoj kuli Kamerlengo svojim notama razgalio srca trogirske publike. Koncert je održan u okviru Trogirskog kulturnog ljeta. Nakon što je sa svojim britanskim bendom dan prije oduševio svoje Šibenčane koncertom na tvrđavi Svetog Mihovila, Maksim Mrvica potpuno je osvojio i Trogirane. Na pozornicu su se uz pijanističkog virtuoza popele i tri sjajne gudačice, kao i Hana Huljić, koja svojim kristalnim sopranom plijeni posebnu pažnju na Maksimovoj turneji. Organizatori su bili i više nego zadovoljni. Pogledajte ove pukotine Kamerlenga ovdje, oni su dali onu dodatnu nijansu ozvučenja i akustike prema ovoj predivnoj predstavi današnjoj, a ja mislim da i Maksim Mrvica treba biti zadovoljan i njegov bend sa ovim izuzetnim ambijentom ovdje. Mislim da je ovo ambijent stvoren za njegove koncerte. Koncert Maksima Mrvice jedan je od najvažnijih događaja u okviru Trogirskog kulturnog ljeta, a nastupio je u okviru i svoje jadranske turneje. Predstavio je svoj novi album Meco je Meco, a posebnom su energijom prštala njegove crossover izvedbe. Maksim voli boraviti u rodnoj Dalmaciji, pa mu je veliko zadovoljstvo bilo nastupiti u Trogiru, iako nije bio raspoložen za kamere. Svoje mjesto u prepunoj kuli Kamerlengo pronašao je i trogirski gradonačelnik. Večeras je bila kula Kamerlengo prepuna. Šta reći, dojam je jednog ushićenja glazbenog. Koncert na vrlo visokoj razini, tehnički zahtjevan. Imali smo i ozbiljan dio klasične glazbe i ovaj dio njegovog izričaja, modernog izričaja glazbe. Trogirani su se od Maksima teško rastali s nadom kako će se u Trogir vratiti i iduće godine. Prisjetimo se još jednom tema dana. Banke traže isplatu duga za Spaladium Arenu. Prijetili Splitu bankrot. Pušten u rad treći agregat hidroelektrane Zakučac. Gradsko vijeće izglasalo nadzorni odbor Hajduka. Nakon kratke i teške bolesti preminuo sinjski gradonačelnik Ivica Glavan. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Nakon kratkog predaha vraćamo se sa sportskim vijestima i vremenskom prognozom.